Gledate N1 studio uživo, da i dalje pratimo najavu štrajka liječnika. Iva Puljić Šego razgovara s jednom od čelnika, čelnicom sindikata, odnosno koordinacije obiteljske medicine, Natašom Bantoskić. Izvoli, Iva. Igore, da, evo cijelo jutro razgovaramo s predstavnicima liječničkih udruga, organizacija ili liječnicima bolničkim ili primarne medicine. Sad ćemo razgovarati i sa gospođom Natašom Bantoskić, predsjednicom koordinacije obiteljske medicine. Prvo, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i svima vama. Evo, moram odmah pitati, kaže premijer jutros da će prvo isprintati plaće liječnika. Hoće reći da puno zarađujete, a nezadovoljni ste, idete u štrajk. Pa jutrošnji istup premijera Plenkovića zapravo je bio vrlo tužan i razočaravajući za nas liječnike, jer pokazuje potpuno ignoriranje problema na koje je 3000 liječnika ukazalo na najvećem prosvjedu liječnika u Hrvatskoj. Da, istina je da je u zadnjih 6 godina povećana ukupna količina novaca koja je izdvojena za primanja, ali ona uključuje i sve dugove zdravstvenih ustanova, odnosno države, za već odrađene prekovremene sate, a krivo obračunate, i dug za krivo obračunatu osnovicu na plaću. Same plaće jesu rasle, ali one su i dalje ostale niske u odnosu na plaće u zemljama okruženja, u Europi i u odnosu na druge djelatnosti u Hrvatskoj. I neosporno je da mladi ljudi i naši kolege i svi zdravstveni radnici napuštaju polako ovaj sustav i zemlju. I mislim da bi premijer trebao se zapravo koncentrirati na činjenice, na statistiku, na brojke, na doista duge liste čekanja, na katastrofalnu kadrovsku devastaciju primarne zdravstvene zaštite, na manjak medicinskih sestara, na nedostatak lijekova u apotekama, na dugove bolnica, na sve one činjenice koje su neosporne. Da, puno je problema u zdravstvu, kaže gospođa liječnica Čulinović-Ajić, da ako premijer smatra da štrajkate ili idete u štrajk radi plaća, da onda on ne razumije probleme zdravstva. Mi smo i svoj prosvjed nazvali Spasimo hrvatsko zdravstvo i ukazali smo na konkretne probleme. Pa naravno da je nama u fokusu brige pacijent. Pa mi smo i liječnici upravo zato i postali da bi se brinuli o pacijentima. Ali cijelo vrijeme ukazujemo da sve ove manjkavosti sustava ugrožavaju i pacijenta i zdravstveno osoblje, jer se odražavaju neposredno na kvalitetu i sigurnost zdravstvenih procesa. Pacijenti su često nezadovoljni, moraju dugo čekati na preglede, onda kažu liječnik nije empatičan, posvetio mi je 2 minute ili nije me poslao na taj ili taj pregled, ili dođem u bolnicu pa ne znam, umjesto da nas pregledavaju liječnici. Nekad pacijenti imaju dojam da bi liječnici mogli biti organizirani i raditi više. Evo, kako iz vaše perspektive to izgleda? Sustavom upravlja Ministarstvo zdravstva i ono je odgovorno za organizaciju zdravstvene zaštite. Mi kao liječnici i odgovorni profesionalci ukazujemo na probleme s kojima se susrećemo u svom svakodnevnom radu. Ukazujemo na to da nemamo dovoljno vremena za pacijenta. Pa što mislite, koliko je velika frustracija jednog liječnika kad jednostavno ne može pomoći pacijentu na onaj način na koji bi trebao? Ako je nama jasno da je neku dijagnostičku pretragu ili pregled potrebno napraviti što žurnije, a lista čekanja je 9 mjeseci ili dulje, kako mi možemo pacijentima pomoći? Pa na sustavu je da riješi te probleme. A dobro, je li onda ministar Beroš pokazao da je nedorastao ovom, ili vrijeme za novog ministra ili... Ministra nismo mi birali, niti ćemo ga mi smjenjivati. On treba samo odgovarati za rezultate svojeg rada. Mi smo jasno ukazali gdje su problemi i ponudili smo neka rješenja. Mi godinama održavamo sastanke, dijaloge, vjerujemo institucijama, čekamo da se nešto desi. Na koncu smo bili prisiljeni izaći na veliki prosvjed. Taj prosvjed nije izazvao ama baš nikakvu reakciju ni premijera, ni vlade, niti ministarstva, i mi smo nažalost prisiljeni nastaviti svoje prosvjedne aktivnosti, a hrvatski liječnici su se u velikoj anketi nakon prosvjeda opredijelili za štrajk. A kada pišete to pismo premijeru kojim ga pozivate onda da se uključi na razgovore?
premijer je dobio jasnu javnu poruku sa prosvjeda na koju, na žalost i na naše veliko iznenađenje, nije reagirao. Pa smo odlučili, danas smo onda uputiti i službeni dopis i službenu zamolbu za radnim sastankom. A dalje je na premijeru. Znači, to je već napisano i poslano. Tako je. Što ste mu napisali? Da, zbog aktualne situacije u zdravstvenom sustavu, lijepo molimo da nas primi na radni sastanak. Možda ste trebali i plaće priložiti ove svoje platne liste? Pa gledajte, u javnom zdravstvu su plaće javna stvari i ja sam nedavno svoju platnu listu pokazala na svim dnevnicima. Ja sam specijalist obiteljske medicine, 27 godina radnog staža i moja satnica je 70 kuna i mislim da imam pravo kao i svaki drugi zaposlenik u državi boriti se za bolja materijalna prava. Evo i pitanje za kraj, je taj dan kada bude štrajk, kako će stvari funkcionirati u ovom domu zdravlja u kojem vi radite? Način na koji se štrajk organizira je zakonski propisan u mnoštvu detalja i da bi štrajk bio zakonit moraju se poštivati svi detalji. Mi smo pokrenuli hodogram i mediji će biti i cjelokupna javnost na vrijeme obaviješteni o svim detaljima. Ono što je sasvim sigurno je da hitni pacijenti, onkološki pacijenti i djeca neće niti osjetiti štrajk. Dobro, i sad o odgovoru premijera ovisi kad ide štrajk. Ako se uključuju razgovore, pretpostavljam, štrajk se onda odgađa ili štrajk ide bez obzira na sve? Pričekajmo vidjeti što će premijer odlučiti. Znači sve na njemu, on može sad zaustaviti taj štrajk ako adekvatno ste s vama dogovorili, kako bi to već formulirali? Pa kao što smo i na svom glavnom transparentu napisali na prosvjedu, premijeru, vi ste na potezu. Hvala na razgovor. Hvala i vama. Evo, Igore, čuli smo sve, premijer je na potezu, pismo je poslano, zahtjev za sastankom je danas službeno poslan. Vidjet ćemo što će premijer, možda je već isprintao sve te plaće i možda sad već ima vremena da se nađe s liječnicima. Ako doista se on uključi u te razgovore, on je taj koji može zaustaviti štrajk. Ako ne, evo, liječnici su ozbiljni u namjeri da za početak idu u jednodnevni štrajk. Jedan film zove se Svemogući Bruce, ovo me podsjeća na to Svemogući premijer, sad u Petrokemiji, sad u štrajku, sad za ovo i za ono. Hvala Ivi Poličego koja je razgovarala s Natašom Bantoskićem.